Ponedjeljak je 19:30 sati, poštovani ljubitelji sporta, dobrodošli u još jedno izdanje sportskog magazina Derbi u programu O kanala. Kao što ste navikli, glavna tematika je vezana za BH Telekom Premier Ligu u fudbalu. Prije 15 dana je stavljena tačka na taj jesenji dio. Vjerujem da svi znate da je Sarajevo jesenji šampion, dok je na samom začelju Zvijezda 09. Međutim, ono što je okupiralo pažnju sportske javnosti u Bosni i Hercegovini je izbor za selektora fudbalske reprezentacije. Nakon što je Robert Prosinečki u prošlom mjesecu dobio otkaz, na njegovo mjesto je u subotu postavljen princ Neretve Dušan Bajević. Bajević će pokušati da u martovskom baražu sa selekcijom Bosne i Hercegovine ostvari plasman na evropsko prvenstvo. Podsjećamo, u prvoj toj utakmici baraža igramo na Bjelinom polju protiv Sjeverne Irske u slučaju pobjede. Opet 5 dana kasnije, krajem marta, susrećemo se sa pobjednikom meča Republika Irska-Slovačka. Poslušajmo šta je na predstavljanju rekao princ Neretve. Želim da zahvalim svima koji su im ukazali ovo povjerenje. Presuda je moja velika želja. Presudila je moja velika želja da pomogne reprezentaciji u ovom važnom trenutku kada trebamo da dostignemo važan cilj, a to je plasman na evropsko prvenstvo 20. godine. Vjerujem da svojim znanjem i iskustvom mogu da doprinesem ostvarenju ovoga cilja. U Veležu ćemo računati na sve igrače koje imamo na raspolaganju. Smatram da vrijeme koje imamo pred nama, reprezentacija nema priprema, to svega 3 dana, svega 7 dana, 8. Moramo iskoristiti i moramo doći do onoga što želimo da bi bili spremni za te utakmice. Hvala vam i vama na povjerenju, čitam sada, šalju mi poruke i tako dalje. I nadam se, vjerujem da ću opravdati i vaše povjerenje. U prošlom izdanju smo vam rekli da ćemo pokušati u ovom takozvanom mrtvom periodu da obiđemo sve premijer ligaše i da vidimo njihove ambicije i očekivanja za nastavak sezone. U tom prvom izdanju bili smo u Banja Luci, gledali ste priču o fudbalskom klubu Borac, a u nastavku pogledajte i poslušajte ljude iz fudbalskog kluba Sloboda iz Tuzle. Prethodnik Slobode je klub osnovan davne 1919. godine pod imenom Gorki, koji je zabranjen 1924. godine. Nakon zabrane Gorkog i Hajduka, radničkih klubova iz Tuzle, 3 godine u Tuzli nije bilo takvih društava, a svaki pokušaj obnove nekog takvog društva osujetila je policija. Aktivisti su se uporno zalagali uz želju velikog broja radnika. 1927. godine u Tuzli je osnovano radničko kulturno-sportsko društvo Sloboda sa 4 sekcije – sportskom, tamburaškom, horskom i diletantskom. Uspostavom šestojanuarske diktature Sloboda je bila na rubu režima koji je po svim radničkim organizacijama udarao i vršio pritiske kao na protudržavne elemente. Sloboda je i u bivšoj državi važila za stabilnog prvoligaša koji je nerijetko znao da pomrsi račune i najvećim klubovima koji su se borili za trofeje. Ove godine klub se bori sa problemima financijske prirode koji se na neki način reflektuju i na terenu, pa će se tim sa tušnjom u proljećnoj polusezoni boriti da očuva premijerligaški status. Naši sagovornici su Rizah Mešković, koordinator sportskog segmenta, i Jelmir Šećerbegović, predsjednik kluba. Ja ne znam da u istoriji Slobode da je bilo situacija kritičnija nego što je sad, što se tiče inače i života kluba, jer mnoge su se stvari nagomilale i došle su mnoge stvari na naplatu, a mi kao novi smo došli tek evo 2. mjesec i svakim danom se pojavljuju neki dugovi, neke stvari koje nam otežavaju. Mi tamo skinemo jedan ruksak sa problemima, navale nam 2 ruksaka sa problemima i stvarno borimo se u vezi toga, a najvažnije da ostanemo u Premier Ligi i borimo se da ostanemo u Premier Ligi. Ono što je najvažnije, nismo u stanju sada jer su nam ruke svezane. Prema tome očekujem da će biti bolje i radi toga sam i ovdje. Igračka ste legenda kluba i vrlo dobro poznajete situaciju u samom klubu, možemo slobodno reći u posljednjih 5 decenija. Sjećate li se da je ikada ovako teško bilo? Nikada. Što se tiče života kluba, organizacije kluba, nikada. Imali smo jednu situaciju kad smo bili u prvoj ligi u Jugoslaviji, imali smo situaciju da smo imali poslije prvog dijela prvenstva 11 bodova, a Znači 17. na tabeli, mislim da je bio Radnički iz Kragovice, imao je 17 bodova. Znate da su utakmice nosile 2 boda. Prema tome mi smo bili već otpisani. Međutim, drugi dio sezone, znači na proljeće, mi smo postigli 23 boda i tako da smo skočili gore čak na 9. mjesto. To je bilo najkritičnije što se tiče rezultatski. Međutim, ovo su stvari koje nemaju veze sa rezultatom. Rezultat smo postigli onake kakvi smo. Ne možemo nikako pobjeći. Niko ne može pobjeći od odgovornosti i svako treba da pogleda u ogledalo i zapita koliko je on dao i da li je on mogao nešto više. A sada optuživati nekoga za ovo i za ono i uprave koje su bile prije, da se optužuju pa kao ti su ljudi napravili probleme i tako dalje, ali molim vas, to nisu Sarajlije, to nisu Beograđani, to nisu Zagrebačani, to su naši ljudi, pa ne možemo biti pljuvati po našim ljudima. Međutim, stvari koje su napravljene su stvarno katastrofalne. Ja mislim da bi tu trebalo da se uključi tužilaštvo i sve stvari, jer ovo nisu više normalne sportske stvari, ovo su ipak kriminalne radnje. Meni je sloboda izvor života. Dakle, ja kad sam krenuo u život i kad sam počeo da postižem neke rezultate, da skrećem pažnju na sebe, da se kao bavim nogometom, tako sam se odlučio, mnoge stvari sam pokušavao, međutim to sam se odlučio i to je bio prvi klub koji je meni dao šansu da se ja pokažem. To je moja sloboda. Ja sam tu dostigao onoliko koliko sam mogao u tom momentu, imao sam osjećaj da mogu više, poželio sam da odem negdje drugo, jer tada u Jugoslaviji znate da je bilo ono kao najvažnije da otići u neki klub velike četvorke, pa tamo se zadržati neko vrijeme, pa otići u inostranstvo, pa ono 27 godina i tako dalje i tako dalje. Meni je sloboda polazna tačka, evo kao što vidite sada posle 72 godine, ne mogu reći da su svi digli ruke, ali ja sam došao, evo već drugi mjesec, ja sam smršao 7 kila. Ja toliko stvari ne mogu da razumijem. Da li je moguće da smo mi, Tuzlaci, sami sebe doveli u ovu situaciju, da ovaj klub koji je doživio 100 godina, ja sad ne znam da li je ovo na samrti ili šta se događa, ali da su ljudi digli ruke, to je istina. Ja sam došao, apsolutno nikakvog interesa nema. Apsolutno, emocije me se povukli i kad god se o slobodi priča, onda stvarno me huje ufati, digne mi se pritisak i onda sebi kažem, ba što to meni treba? Međutim, ne. Ja sam svoje slobodno vrijeme posvetio slobodi i posvetio sam ova 2 mjeseca. Koliko će to još trajati, ne znam, ne zavisi od mene. Ukoliko se ukaže mogućnost da ja mogu svojim prisustvom, svojim, ne mogu sad reći, sad ja se ne petljam u te druge stvari, u neke stručne stvari, ali svojom organizacijalnom sposobnošću da mogu da nešto napravim, da nam bude bolje, ja sam tu. Onog momenta kada vidim više da ne može, ja ću stvarno dignuti ruke, kao i svi ostali. Mladi predsjednik Jelmir Šećerbegović je svjestan situacije koja nije baš najbolja, ali ujedno i spreman da mnogo toga uradi za klub Satušnja koji, kako on kaže, zaslužuje mjesto u vrhu bosansko-hercegovačkog fudbala. Ima problema koje smo znali, ima i probleme koje su predviđene, ali mislimo da se može izvući iz ovoga i zato smo tu i mislim da ćemo i ostati do kraja, da to uspijemo izvući do kraja, da bude to kako treba. Navijač gleda rezultate, ako gledam sam bodovni saldo u ovom periodu dok smo mi, to je neki 7 utakmica, 21 bod, mi smo svojili 4, ali uzimajući sve u obzir i igrače, i stanje uma igrača i trenere koji je došao na, kako što je on rekao, na neselektovanu ekipu i nepripremljenu ekipu, mislim da je on zajedno s nama izvukao maksimum što se toga tiče. Što se tiče van terena, mislim da smo mi tu imali dosta više utakmica i ako se to ne vidi, ako se to ne zna, iako sam obećao da ćemo za novu godinu i objaviti, a i objavit ćemo, mi smo dobili dosta više utakmica, tako da smo tu pobjeđujemo i idemo, pri vrhu smo tabeli što se tiče van terena. Očekivanja neka naša nakon nove godine, to je ono što smo išli prema tome, to je da se ta skupština organizuje kako smo zamislili da bude. Mi smo radili pripremu terena, tako reći, da se može ući i tehnička priprema, da se povjerujući namire, da odradimo, da stabilizujemo ekipu, jednostavno dođemo u zimsku pauzu, da možemo konačno početi raditi, što kažu, ne od nule, nego u nekoj mirnoj atmosferi, da se posvetimo onda i igrama i ako Bog da i opstanku, a uopšte ne sumnjam da ćemo mi sigurno i sljedeću sezon dočekati u Premier Ligi. Mi još nismo u sigurnoj zoni, pri tome ne govorim u fudbalskom smislu što se tiče ispada, nismo još u sigurnoj zoni što se tiče financijskog dijela. Vjerujte mi, gledajući sa strana, pogotovo kad neko uđe unutra, kad vidi situaciju kakva je nama je Evropa ako mi uspijemo stabilizovati. Mi smo napravili ogromne korake, jer su ipak dugovanja, ne samo reći prevelika, nego način i model tih dugovanja ne dozvoljava jednostavno da radite neke veće iskorake. Prema tome pričati o Evropi, o evropskoj slobodi, Ja sam i rekao i na obraćanju svojim, na skupštini, svim preskonferencijama da jednostavno mi moramo se prvo posložiti da budemo klub, a onda da postavimo evropski klub. Znači, nama je prva etapa da postavimo klub, znači da je stabilan, ekonomski održiv, da nema ovi nesuglase, da ne moramo svaki put kad licencu pitanje strahova da će biti toga, da nema dugovanja igračima i onda kad se to stabilizuje, onda će normalno doći i veći sponzori, doći veće ulaganje, a onda možemo razmišljati o većim dometima, tu su prva tri mjesta i Evropu. Pa dobro, možda to jest onaj bio jezičak na vagi što sam i odlučio se za to, znate, gledajući sve što kažu stabilan posao, porodica, život je kako treba, što kažu, posluže, nisam imao potrebe za ovim. Međutim, opet živimo u ovom gradu, vezano i normalno kroz roditelja, u stvari kod oca i sestru koja su bila u tenisu, također u Slobodi. Jednostavno, ošćuo sam potrebu i ne mogu reći nekak kažem moralna odgovornost, ne ja to odgovornost, nego jednostavno želju da se tu, ako mogu, da pomogne, a mislim da mogu, zajedno sa ekipom, daleko toga da sam u toj čitoj priči sam da bude, znači u tome, ali definitivno taj ošćaj slobode, ne možete to izbjeći, a i čak i ako ne dođeš na utakmicu, uzmete mobitel pa gledate, pratite rezultat, ne znam bilo gdje da ste, morate biti ni u Tuzli. I uvijek vam je, osjećate, radujete se kad dobije, nervijate se kad gubi, nebitno ste uključeni u slobodu, ne, znači nije to nešto što je naučeno, jednostavno, rođeno s time ili usađeno s time. Grad jeste uključen. Da li može više? Naravno, mislim, svemu normalno može više. Ali ja mislim da je grad ipak dovoljno uključen i da je bilo malo više razumijevanja sa druge strane, to jest ovi ljudi koji su bili u klubu, da se te stvari mogle posložiti drugačije, da se do ove situacije ne bi dovelo. A što tiče države, kod države normalno mi moramo napraviti to da smo interesantni države. Znate, uvijek kao kažu, nemoj ti pitaš šta si ti šta je država uradila za te, šta si ti uradila za državu. Znači, okej, da mi budemo atraktivni, sposobni, privlačni, održivi, onda imamo ime što kaže obraza i traži nešto više i onda vjerovatno u tim okolnostima dobroviše. Niko neće, što kažu, brigu sebi, kad svi dolaze da tražite pomoć, što mi kažemo, sadaku, jel, znači, odmah je to, znate, to neka muka. Međutim, kad je to sve lijepo složeno, onda stvari totalno graća, mislim da će tad, mi težimo tada, da tad tražimo države nešto, a ne sada. Možda malo se zvuči naivno, ali mislim da ima više. Za kraj, tu ste rekli smo još 2 mjeseca, da li ste u ta 2 mjeseca razmišljali, da li vam je uopšte ovo treba? Čujte, tako vjerujte ne, kako kaže, šalim se sa drugojima, koji pitao što je tebi ovo trebalo, a vi kaže da sam znao da je ovako ja bi došao ranije, jer je možda malo zvuči glupo, ali daleko se toga dosta može više raditi u ovakvoj situaciji kada je posložena situacija. Tako i neko menadžer kada uđe u složenoj firmi, posloženoj firmi, normalno. Mislim, ne može on tu raditi po procedurama, sve je to već uređeno. Ovo je dovoljno što mi malo našalimo, dovoljno okreće 2 prostorije da se već vidi neki napredak, razlika. Tako da jako je puno teško, mislim da nema problema, još pradam sam i u našu energiju koju radimo. Dosta toga završava u pozadini koji će normalno vidjeti svjetlo dana šta je se urađeno, ali samo taj naš rad mislim da se i ostati navijači, ostati ne samo kroz igrače, nego jednostavna stvar, neka postavljena slika oko toga. Sloboda nije više tema razgovora tipa negativnih konotacija, kako je nekom nešto ostala, jeste ostala dužna, ali sad je kako vraća, kako slaže, kako se dogovara s ljudima. Sad dobijamo pohvalu za nje vrijeme i nažalost, kratak je period, nije tu čak i 2 mjeseca, nego mjesec i pol, kratak period tome da se to odmah mogu neki veliki rezultati vidjeti, ali nam je dovoljna period da malo uspijemo stvariti neke temelje, da možemo graditi nešto više, a mi sebe gledamo da kažemo za 2 godine to ne bio neki kratkoročni cilj, a za 4 godine ako mi budemo ovdje sjedli i budemo imali ste ovdje probleme, tek ovo nam mogu reći nismo radili ništa. Fudbalski klub Radnik iz Bijeljine je postao jedna konstanta BH fudbala, slobodno tako mogu reći. Imali su dugo godina jednog trenera, to je bio Mladen Žižović. Nakon što je Zrinjski ostao bez trenera i nakon što je Mladen Žižović prešao u redove plemića na užareno mjesto trenera u fudbalskom klubu Radnik iz Bijeljine sjeo je čovjek sa velikim iskustvom, Slobodan Starčević. U narednim minutama poslušajte razgovor sa ovim fudbalskim stručnjakom. Sama impresija i prije dolaska u Radnik, ja sam govorio da je Radnik jedan mali klub koji je fino posložen sa jednim predsjednikom i direktorom koji imaju ambiciju, ali koja je ipak usmjerena prema onome što trenutno Radnik može da radi, a to je da kroz sredinu tabele pokuša da afirmiše mlade igrače i igrače koji imaju potencijal. Tako sam i sreo ekipu, ova tri kola, veoma dobro posložena, karakterna, mirna ekipa. Prvenstvo smo počeli dobro, međutim imali smo prvo nesretan poraz protiv Veleža i možda očekivani poraz od Zrinjskoga, ali isto tako kroz ova tri kola smo vidjeli gdje mi u stvari treba da se pomjeramo, gdje da se popravljamo, kako bi se, nadam, i u narednom periodu, odnosno u proletnom dijelu sezone, bili tu u vrhu, to jest u gornjem dijelu tabele. Pa ono što je bitno reći, znači da je Mladen Žižović jedan dobar, talentovan mlad trener koji je kroz kontinuitet napravio jedan model igre koji je jasan i koji pokazuje da Radnik prije svega u zadnje vrijeme ima dobru igru kroz posjed lopte i veliki broj pogodaka je postigao kroz taj moment igre. Ono što je izostalo, to je na neki način taj veliki broj golova primljeni iz posjeda lopte protivnika i to su ove dvije utakmice i pokazali protiv Veleža i protiv Zrinjskoga da ćemo mi se morati u tom momentu popravljati i tražiti neka druga rješenja. Radnik ima ambiciju da bude u gornjem dijelu tabele, ali isto tako Radnik ima ambiciju i da formira igrača za evropsko tržište. Znači, mi moramo kroz posjed lopte i jedan i drugi cilj ostvarivati. Tako da će sve naše radnje i sve naše buduće aktivnosti biti u tom smjeru. Eventualni odlasci, evo i vi sami čujete da je veliki broj ljudi, to jest klubova, zainteresovan za Pecu ili Bradovića, će i nama davati kao obavezu da eventualne odlaske nadoknadimo isto kvalitetnim igračima. Mi u ekipi imamo mlade igrače, ali mislim da u ovom trenutku ti mladi igrači ne mogu odgovoriti tim trenutnim ambicijama. Ako uzmemo obzir da je Đurić kapiten ekipe, ako uzmemo obzir da je on maltene najefikasniji ne samo u Radniku nego u cijeloj Premier Ligi Bosne i Hercegovine, onda to pokazuje da je on pravi oslonac i on je pravi kapiten i to je poželjno za svakog trenera da ima tako jednog vaspitanog, karakternog čovjeka kakav je on sa velikim iskustvom i sa velikim učinkom. Tako da on je velika podrška svim igračima, ne samo mladima i ostalim igračima, jer on svojim primjerom stvarno pokazuje kako treba da živi jedan BH fudbaler. Pa što se kaže, on je alfa i omega kluba, on nije prisutan stalno tu, ali ta njegova aura je tu stalno prisutna, tako da smo se odmah sporazumjeli jer je on čovjek iz sporta, iz fudbala i ne samo iz sporta i fudbala, on je čovjek iz vrhunskog fudbala, tako da njegov sud i njegova analiza nam pomaže i osvjetljava ono tamo gdje mi treba da krenemo. Pa mislim da je Premier Liga postala ujednačena liga, znači ne samo da se ekipe mogu srazmjerno, ono što se kaže, na domaćem terenu nositi protiv, pod navodnicima, jače ekipa. Mi vidimo da je veliki broj ekipa donio veliki broj bodova sa strane, tako da ja mislim da Premier Liga ide u jedan, da kažem, evropski trend, da nije bitno da li igraš kući ili na strani, a ta ujednačenost je vjerovatno i samoga stanja tržišta BH fudbalera, jer svaki BH fudbaler koji ima neki određeni kvalitet, on vrlo brzo odlazi, mali broj kvalitetnih igrača dolazi, tako da mislim da je i to jedna od razloga da je i samo takmičenje ujednačeno, odnosno da svako svakoga može dobiti i na kraju vidite i da tih nekih 6 klubova koji su, čak i 8 klubova koji su u vrhu Premier Lige Bosne i Hercegovine su u nekom bodovnom zaostatku, to jest u nekom opsegu od 8 ili 10 bodova. Pa ja stalno pričam da u našoj Premier Ligi Bosne i Hercegovine imaju 4 kluba. To su 2 sarajevska, Željezničar i Sarajevo, Zrinjski i Široki Brijeg. Sad je tu došao i Borac i Velež. Tako da Premier Liga Bosne i Hercegovine ide u tom smjeru da će ti 6 klubova koji su i po tradiciji i po značaju u svojim sredinama sigurno i dalje voditi glavnu riječ. Niko ne može osporiti ili zabraniti ekipama kao što je Radnik, ranije Doboj Kakanj ili Krupa, da se bori, ali mislim da u ovom trenutku jasno da će ta mjesta koja su u vrhu Premier Lige Bosne i Hercegovine biti iz ovih malo prijašnjih spomenutih sredina. Pa mislim sa izuzetkom možda Zvezde i Partizana, Čukaričkoga u Srbiji ili ne znam koga u Crnoj Gori. Mislim da je naša liga kvalitetnija jer kroz iskustvo igranja test utakmica, prijateljskih utakmica, pripremnih utakmica, znači vidi se da je BH fudbal ispred, govorim ispred makedonskog, crnogorskog, srbijanskog fudbala. Malo kasnimo, normalno da kasnimo zbog infrastrukture i zbog većih financija u odnosu na Hrvatsku, eventualno u Sloveniju. Ali mislim da Bosna i Hercegovina ima svoje mjesto i kad kažu da je BH liga slaba Ja smatram da je ona veoma zahtjevna i to se vidi i po igračima koji sa nekim rejtingom i renomeom iz tih liga, malo prije spomenutih, kad dođu imaju određene probleme i pokazuje se da ova liga ipak ima kvaliteta. To je s jedne strane, s druge strane pokazala ima kvalitet ili iznjedrila neke igrače koji uspješno igraju ne samo u regionu, nego i u evropskim ligama. Ja sam čak i kao trener zagovornik da u svakoj liniji postoji jedan iskusan igrač kako bi mi afirmisali te naše igrače koji dolaze sa nižeg nivoa igranja ili iz omladinskih pogona. I ako su oni još karakterno kvalitetni kao ličnost, onda je to dupli pogodak i ne samo da postižu rezultatski, nego onda postižu i taj edukativni efekat. I mislim da mi se moramo bazirati na te naše pod navodnicima starije igrače kako bi ove mlađe i sa nižeg nivoa igranja igrače što prije uklopili u sistem takmičenja. Ima i do trenera, međutim ja mislim da glavnu riječ vode uprave i ja sam imao i ovo i ono iskustvo, da kažem. Imao sam iskustvo Borca kad me predsjednik Ćubić podržao uprkos 3 poraza. Imao sam iskustvo Krupe kad me predsjednik Draško i Buco Ilić podržali uprkos 3 poraza. Međutim, postoje opcije kada uprava ne dozvoljava ta 3 poraza i onda kao prvi koji strada je trener. Ja mislim da 3 poraza nisu razlog da se neko smjenjuje jer smatram da su BH treneri edukovani treneri, ja to govorim iz iskustva jer sam u komunikaciji sa trenerima ne samo sa regije nego i iz Austrije i Njemačke gdje sam u stalnoj komunikaciji vidim da naši treneri po znanju ne zaostaju za tim trenerima. Smatram da se trener mora pružiti kontinuitet, da ostvari svoju ideju, da kroz taj kontinuitet i igrači osjete taj kontinuitet jer samo kroz kontinuitet možemo očekivati da mi sad kažemo da je on dobar, a mi želimo da on bude bolji kad govorimo o kvaliteti BH fudbala jer samo ta kontinuiteta može da obezbijedi i poboljšanje kvalitete BH fudbala. Pa Premier ligi, pored ovo sad kako smo malo prije pričali, pored infrastrukture fali niži nivo igranja. Zapravo ne samo taj prvi do Premier lige, nego i ona ispod, jer smatram da Premier liga treba kvalitetniju prvu ligu Federacije i prvu ligu Republike Srpske, jer samo tako bi se moglo napredovati i u kvaliteti u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Ja sam radio u Krupi i mi smo 2 godine pripremali igrače za Premier ligu Bosne i Hercegovine i pripremili smo ih 6, tih 6 mladih igrača koji su zajedno sa nekih 6 rutinera i iskusnih igrača i napravili tu prvi veliki rezultat od 4. mjesta te 2016. i 2017. Znači, moramo obezbijediti da i kvalitet treniranja i kvalitet takmičenja na nižem nivou igranja u Bosni i Hercegovini, a to su prije svega ove prve, druge lige, znači da budu kvalitetnije, odnosno moramo poboljšati rad u omladinskim kategorijama i tim omladinskim kategorijama obezbijediti, to se svakdje u svijetu zove druga ekipa ili ono do U23, kako bi ne samo kroz treniranje nego i kroz adekvatno takmičenje tih momaka oni sazrijevali i za 1, 2 ili 3 godine uspijevali da taj jaz između juniorskog i seniorskog staža preskoče. Neupitno je da moramo popraviti infrastrukturu, znači da terene moramo popraviti jer tu se mora maksimalno uključiti ne klubovi nego grad i država kao i svakdje u svijetu i mislim da zajedničkim tim snagama, odnosno u proces koji bili uključeni svi, da kažem, akteri iz društvene zajednice, možemo očekivati i poboljšanje BH fudbala. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje sportskog magazina Derbi. Narednog ponedjeljka se družimo sa vama u posljednjem ovogodišnjem izdanju. A do tada najnovije sportske vijesti čitajte na portalu sport1.ba i naravno ostanite uz program O kanala. Sportski pozdrav!